na natjecanju ljepote u Portugalu pobjedio je muškarac, dakle, koji za sebe tvrdi da je žena, pa je prošao hormonalne, kirurške i svake druge procese i onda je kao postao žena i eto ti ga na. Dakle, na takvom natjecanju ljepote za žene pobjedio je muškarac. To je degradacija žene i nevjerojatno da pored toliko predivnih žena Portugala, predivnih žena, da je pobjedio muškarac. Dakle, stvarno tragikomično i žene bi se trebale pobuniti oštro protiv tog ludila, kao što su se mnogi pobunili u sportu, gdje isfrustrirani muškarci koji u plivačkom sportu, u atletici nemaju nikakvog uspjeha, onda odjednom u kasnim 20-ima ili 30-ima čak kažu da su shvatili kako su ipak žene, započnu samo neke hormonalne procese i onda im sulude neke federacije dopuste da se bore protiv žena. Oni koji su biološki muškarci, koji imaju strukturu kostiju snažnu, mišićna vlakna drugačija, i onda zamislite, tamo su gubili, a ovdje postaju pobjednici. To je suludo, to nema nikakve logike i transrodnim osobama treba dopustiti da se natječu same sa sobom, dakle s takvim osobama. E onda bi to bilo donekle pošteno. Ali ne, dakle, netko tko je bio muškarac, onda kaže da je žena i onda se natječe protiv žena. To nema nikakvog smisla, kao što nema smisla da na natjecanju žena, gdje su žene predivna bića, najljepša bića na ovom svijetu, da netko dopusti da na takvom natjecanju pobjedi muškarac. To vam samo pokazuje kako ovaj svijet ide u tri klinca, ide u provaliju, i ako ljudi se ne suprotstave toj rodnoj ideologiji i tom ludilu koje guraju woke agenda, cijela ta priča globalističkih centara moći, onda će sve ovo jednostavno pretvoriti se u prašinu. Jer samo ono što je na čvrstim temeljima na stijeni može izrasti u nešto dobro. Pa evo, nadam se da će se žene pobuniti protiv tog ludila i da će se izboriti za svoja prava. To je definitivno da se natječu samo sa ženama. Jer žena je žena, a muškarac je muškarac, bez obzira ma koliko prošao kirurških operacija i hormonalnih terapija.